I've been up and down and over and out and all the drama I've seen. Ovako to rade sestre Bonić. 12-godišnja Gabriela i godinu dana starija Paula pomele su žiri u RTL-ovom šovu Zvijezdice. Paula ove godine, a Gabriela prošle. Zato je za Seku imala pregršt savjeta. Rekla mi je svakako da budem svoja, da nema tremena, da je to sve ispred žirija, da su oni komunikativni. Preponosna, zaista sretnija sam nego kad sam ja nastupala. Pa vjerojatno je bilo teže proživljavati moj nastup jer sam znala koliko je ona dobra i koliko je talentirana i da ona sve to može otpivati i odglumiti i stvarno je vrhunska i ne može biti bolja. Među sestrama Bonić nema ni zrnca ljubomore. Gabriela je u prošloj sezoni bila među top 6 zvjezdica, a daleko bi mogla dogurati njezina starija sestra. Njezin je nastup raspametio žiri. To je jako dobar osjećaj, ljudi te prepoznaju po ulici, to možda će mi da brzo dosaditi, ali sad mi to odgovara. Gospodin Žljivac, on je stvarno odličan, kao Ivana, daju stvarno dobre savjete u vezi tonova i tako. Enis, on glumački nekako baš je dobar sa djecom. Alka daje na neke modne savjete i Luka Nižetić, on isto nekako dobro se odnosi prema nama. Nema Paula straha pred kamerama, ima ona već utakmice u nogama. I ona i sestra već su osvojile nagrade prvog glasa Dalmacije. Zato svi susjedi znaju da se u kući Bonićevih stalno pjeva. Pa mlađa je prije pokazala zanimanje za pjevanje, onda je povukla sestru. Sestre zajedno planiraju kroz život, imaju već i velike planove. To da imamo svoj bend, da pivamo, to su čiste dječje nekakve zamisli, ali možda bude nešto iz toga. Kako su ove malene Splićanke krenule, ova bi sestrinska glazbena priča uistinu mogla dobiti nastavak. No prije toga moraju se pripremiti na ono što im slava donosi, a to su prvenstveno obožavatelji. Da, dosta ljudi me prepoznaje i onda, na primjer u Zagrebu sam dijelila autograme čak i to me zaista šokiralo jer toga u Splitu baš i nema. 13-godišnju Paulu tek čekaju novi izazovi u Zvjezdicama, baš kao i njezine protukandidate. Tko se kako snašao pred mikrofonom gledat ćemo od ovog tjedna čak 2 dana, i to četvrtkom i petkom.